Dobroveče, dragi gledatelji. Pred vama su informativne minute u programu Osječke televizije. A evo što izdvajamo iz današnjih dnevnika. U srijedu poslijepodne požar progutao Orlov put, jedno od najljepših ekoimanja istočne Hrvatske. Femicid u Republici Hrvatskoj čini 30% svih ubojstava. Žene zbog nepovjerenja u pravosuđe prečesto šute. Osječki filantropi Lege za djecu superjunake osmislili jedinstveni tricikl za osobe u invalidskim kolicima. Rijetko tko na širem osječkom području nije čuo za eko imanje Orlov put i rijetko koga jučer nije pogodila vijest kako je obiteljska kuća na imanju potpuno izgorjela. Iako se u jednom trenutku s vatrom borilo 40 vatrogasaca s 12 vozila, spasa nije bilo. Ipak uspjeli su spasiti ostale objekte i okolno drveće. Danas je na mjestu požarišta u tijeku policijski očevid, nakon čega će se znati detalji ovog nesretnog događaja. Biljski vatrogasci jučer u 15 sati i 39 minuta dobili su dojavu kako gori eko imanje Orlov put. Dolaskom na mjesto požara shvatili su da sami neće moći izići na kraj s vatrom, pa su u pomoć pozvali javnu profesionalnu vatrogasnu postrojbu Osijek. Oni su došli sa navalnim vozilom i cisternom, poslije su došli i druge cisterne i drugi DVD-i. I Donji grad i Gornji grad, tako da nas je ovdje bila jedna mala masa. Nekih 40-ak vatrogasaca sa 12 vozila. Nažalost, usprkos nastojanjima vatrogasaca da vatru ugase, to nije bilo moguće jer je požar već bio u razbuktaloj fazi. Da smo ne znam koliko vode bacili, nema puno koristi jer i pokrov je bio takav kakav je bio. Nije prihvaćao gašenje kako smo mi to željeli. U konačnici ti pokrovi moraju biti posebno zaštićeni. I dok su ljudi to sve uočili, takva je situacija kako je. Svoja nastojanja nakon toga usmjerili su ka spašavanju ostalih objekata. Štitili smo gospodarske objekte u okruženju. I tu ima jedan turistička destinacija, njihova što je bila gospodarska, njihovo OPG što je radio, taj dio smo štitili, čak je počelo pucati staklo. Tako da nismo dozvolili da se proširi ovo u okruženje. Vatrogasci su ostali na požarištu do 1 sat iza ponoći i vratili se odmah u 6 ujutro, a stigla i policija kako bi se napravio očevid. Čekamo policijski izvid da se završi, da može doći kombinirka od našeg komunalnog poduzeća, da ona nama pomogne to raskrčiti, da možemo to zaliti obilnije i onda će se sa vlasnikom vidjeti šta će se dalje raditi. O težini požara govori i činjenica da su vlasnici bili kod kuće, kao i nekoliko djelatnika, te na vrijeme pokušali ugasiti vatru protupožarnim aparatom i hidrantom, međutim nisu mogli. U sklopu obilježavanja 28. godišnjice pogibije generala bojnika Blage Zadre, legendarnog zapovjednika obrane Trpinjske ceste i grada Vukovara, koji je svoj neizbrisiv ratni put započeo upravo kao pripadnik Hrvatske policije u gradu heroju, održan je sadržajan komemorativni program u spomen na 97 policajaca poginulih i nestalih u obrani Vukovara. U organizaciji grada Vukovara, Ministarstva unutarnjih poslova i Policijske uprave Vukovarsko-srijemske te Udruge policije Vukovarskih branitelja Domovinskog rata održan je komemorativni program In Memoriam na 97 policajaca poginulih i nestalih u Domovinskom ratu u obrani Vukovara. Svečanost je otvorena memorijalnom utrkom Hvala vam za moj korak slobodni, čiji je start bio na mjestu pogibije Blage Zadre u listopadu 91. u Kupskoj ulici nadomak Trpinjske ceste. Blago Zadro je potekao iz naših redova i evo na njemu i svim poginulim hrvatskim braniteljima želimo iskazati dostojanstvo, iskazati pijetet na ovakav način da otrčimo od mjesta pogibije Blage Zadre gdje se na nekakav način ugasio jedan život. Iako je Blago svakodnevno prisutan među nama, ipak je na neki način i odsutan. Trčimo do Bijelog križa, nekih 7 km odavdje, ovih stotinjak trkača koji se okupilo, dobrovoljno se okupilo. I evo, Bijeli križ, tamo će se roditi jedan novi život i evo, ta dionica od mjesta pogibije do Bijelog križa predstavlja jednu smrt i rađanje novog života. Stotinjak trkača memorialne utrke ispratila je Katica Zadro, udovica legendarnog Blage, koja je pored muža ostali i bez sina, palog također u obrani Vukovara. Znači mi tužan događaj za moga supruga, ali evo, pored svega toga, trude se mladi, stari,
da dođu i da vidi da se nije zaboravio kao on i svi drugi njegovi suborci koji su zajedno s njim branili našu domovinu. Na cilju utrke kod spomen križa na ušću Vuke u Dunav, trkače su dočekali potpredsjednik vlade i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović i gradonačelnik Vukovara Ivan Penava, te vukovarski branitelji koji su trkačima podijelili državne zastavice kao simbol slobode i samostalnosti. Značajno obilježavanje i za grad Vukovar i za Republiku Hrvatsku, naravno za Ministarstvo unutarnjih poslova, 97 naših policijskih službenika je poginulo ili nestalo u borbama u Vukovaru i mi im na ovaj način odajemo poštovanje, sjećamo se njihove žrtve. Ovdje je cjelokupno vodstvo Hrvatske policije na čelu sa glavnim ravnateljem i ono što nam je u ovom trenutku na srcu, to je ta njihova hrabrost. Prilikom obilježavanja obljetnice pogibije general bojnika Blage Zadre, koliki je to šok bio tada za branitelje iz obranu grada Vukovara, naravno i pogibija Alfreda Hila, znači zapovjednika vojne policije, na isti dan u gradu Vukovaru. Ostale su velike traume i kao posljedica, odnosno samo činjenica slabljenja obrane grada Vukovara, ali i gubitka dva velika heroja Domovinskog rata, dvije velike ljudske veličine. Što se tiče procesuiranja ratnih zločina na području Vukovara 90-ih, ministar kaže: do našeg dolaska na čelo Ministarstva unutarnjih poslova istraživanje ratnih zločina nije bilo u prioritetu rada policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Mi smo osnovali posebnu radnu skupinu i do sada smo postigli, ja bih kazao, značajne rezultate. To naravno nije niti sve, niti ćemo ikad prestati raditi na identifikaciji i kaznenom procesuiranju svih onih koji su počinili zločine u ovom gradu. Grad Vukovar doista u mandatu ministra Božinovića, ministra Krstičevića, dobiva ono što je trebao davno dobiti, konkretno kad govorimo o Ministarstvu unutarnjih poslova, znači upravo inicijativom ministra Božinovića u grad Vukovar će po prvi put doći postrojba interventne policije. U veljači 2018. osnovana je posebna radna skupina Hrvatske policije pod nazivom Ovčara za istraživanje ratnih zločina počinjenih na području Vukovara. Ove godine je Hrvatska policija razotkrila 19 kaznenih djela ratnih zločina. Što se tiče ove radne skupine koja ima i svoj naziv Ovčara, ona je razotkrila 10 kaznenih djela i to je samo početak, dakle mi nastavljamo, intenziviramo taj rad, tu nas ništa neće spriječiti, ništa nas neće zaustaviti. U nastavku memorijalnog programa održana je svečana projekcija dokumentarnog filma pod nazivom Smije li ratnik plakati, a potom su upaljene svijeće kod spomen obilježja za 97 poginulih i nestalih policajaca u Domovinskom ratu u Županijskoj ulici u Vukovaru. Prema podacima Ministarstva unutarnjih poslova od 2012. do 2016. godine u Hrvatskoj su supruzi, partneri, odnosno bivši supruzi ili bliske muške osobe ubili 72 žene, što pokazuje kako femicid u Hrvatskoj čini 30% svih ubojstava. Pravobraniteljica za ravnopravnost spolova Vesna Ljubičić mišljenja je kako je nužno unapređenje zakonodavnog i sustavnog kažnjavanja, te pokrenula projekt u sklopu kojega se provodi edukacije policijskih službenika i službenika. Slučaj silovanja maloljetnice iz Zadarskog zaleđa i puštanja okrivljenika da se brane sa slobode samo je nažalost jedan u nizu primjera gotovo nikakve zaštite žena u Hrvatskoj. Ništa bolja situacija nije ni po pitanju procesuiranja i kažnjavanja počinitelja. Iako se zakonski okvir poboljšavao kroz proteklih 20 godina, rupa i dalje ima. Možemo reći da u ovakvim situacijama gdje je žrtva žena, maloljetnica koja živi sa počiniteljima i u tom očitom nesrazmjeru 7:1 u jednoj maloj sredini gdje je mogućnost unatoč zaštitnoj mjeri nepribližavanja, dakle žrtvi, teško da možemo govoriti o tome da će ta žrtva biti zaštićena, da se ta mjera neće kršiti i da ta žrtva će moći ustrajati dalje u svom iznošenju činjenica
i iskaza i ustrajanju na završetku sudskog postupka unatoč takvim pritiscima i sredine i susreta sa počiniteljem. U ovakvim situacijama, smatra pravobraniteljica, nužno je primjenjivati europske direktive. Općenito kaže, govoreći o kažnjavanju nasilja nad ženama, naša penalna politika je preblaga. Da se nalazi u donjoj četvrtini izrečenih kazni, bilo da se radi o prekršajnim ili kaznenim djelima, da se najmanje izriču kazne zatvora, kod prekršajnih djela manje od 10%, kaznenim djelima manje od 20%, da su na prvom mjestu uvjetne osude, potom novčane kazne. Dakle, kroz ovakvu penalnu politiku ne šalje se odvraćujuća poruka počiniteljima. U prilog tomu govori i činjenica kako 55% počinitelja biva zadovoljno izrečenom kaznom, što je apsurd za jednu pravnu državu. Pad prekršajnih djela obiteljskog nasilja i povećanje kaznenih djela obiteljskog nasilja govori nam o tome da će se žrtve odlučiti na prijavu takvog djela, odnosno iznošenje u javnost takvog djela tek kada doživljavaju brutalizaciju, fizičko nasilje i kada to dugotrajno trpe. Upravo zato pravobraniteljica je pokrenula projekt koji između ostaloga uključuje edukacije policijskih službenika, odnosno službenica, ne bi li se restrukturirala takva politika procesuiranja. Na edukaciji je bilo riječi i o takozvanom dvostrukom uhićivanju i procesuiranju. Najjednostavnije rečeno, to su situacije kada policijski službenici, kad interveniraju prilikom nasilja u obitelji, uhićuju sve sudionike sukoba. Ovo istraživanje malo koje sam proveo pokazalo da to u Hrvatskoj nije sustavni problem, ali u svakom slučaju treba raditi na osviještenosti policijskih službenika, službenica u prvom redu i zaista nastojati kroz edukacije postići da se izbjegavaju takvi slučaj kad nije opravdano dvostruko uhićenje. U sklopu projekta izgradnja učinkovitije zaštite, promjena sustava za borbu protiv nasilja nad ženama, predviđeno je 6 različitih faza, a dvodnevna edukacija policijskih službenika i službenica kao jedna od njih u Policijskoj upravi Osječko-baranjskoj provodi se nakon što je odrađena u Zagrebu. Grad Osijek je jedan od gradova u Hrvatskoj s najrazgranatijom mrežom biciklističkih staza, a od sada će se po osječkim ulicama moći viđati i bicikliste u invalidskim kolicima. I to zahvaljujući prototipu kojeg su osmislili članovi neformalne grupe filantropa Lege za djecu superjunake. Uz pomoć sponzora i volontera izradili su tricikl prilagođen osobama s invaliditetom, jedinstven u Europi i tek drugi takav u cijelome svijetu. Kada biste Osječane upitali za najdraže prijevozno sredstvo, nema sumnje kako bi se bicikl našao u velikom broju odgovora. Uvažavajući tu ljubav prema bicikliranju, uz osjetljivost za potrebe naših sugrađana s invaliditetom, Lege za djecu superjunake srušili su barijere i pomaknuli granice izradom prototipa tricikla za osobe u invalidskim kolicima. Prije nekoliko godina na Wings for Life, na utrci u kojoj redovito sudjelujemo kao pratnja vodećim trkačima, rodila se zapravo ideja da napravimo bicikl koji bi omogućio i osobama koje su prikovane za invalidska kolica da osjete što je to bicikl. Napravili smo projekt kojeg je podržala tvrtka Vodovod i onda malo po malo pronalazili ljude koji su nam pomogli, koji su nas savjetima, idejama, radom zapravo pogurali da dođemo do toga da evo danas napokon imamo prototip. Već jedno 4 godine Vodovod Osijek raspisuje godišnje natječaje za dodjelu sredstava što za sportske klubove, sportske udruge, kulturne udruge koje sudjeluju i rade na nekom doprinosu za opću društvenu korist, tako da evo nam je iznimno i drago da jedna naša donacija doprinjela ovakvom jednom proizvodu. A da se ovo neobično prijevozno sredstvo doista može nazivati prototipom, svjedoči i činjenica da u svijetu postoji još samo jedan ovakav tricikl, i to u Americi. Nije ga uopće naporno voziti jer smo koristili klasični prijenos mountain bike-a koji omogućava penjanje na brdo, po našim ovim ravnim stazama ne bi trebao biti problem. Malo se treba naviknuti na skretanje jer nema onog klasičnog naginjanja kao na uobičajenim biciklima. I naravno treba paziti ipak na neravnine zbog toga što prikolica, odnosno taj navoz prednji u ovom trenutku na ovom prototipu nema nikakve amortizere. Koji na uređenim biciklističkim stazama nisu ni potrebni, što nam je potvrdila jedna od
prvih korisnica. Osjećam se dosta sigurno, uopće ne trese kad se vozimo, a onako već u glavi razmišljam kako bi mogli otići do Kopačkog rita. Dobro, Osijek smo već ovako obišli i pješice, ali neće suprug morat za mnom juriti. Ovo je još jedan primjer koji to potvrđuje, da je Osijek grad sa velikom, toplom, slavonskom dušom, velikim srcem, grad gdje su Osjećanke i Osjećani iznimno suosjećajni, susretljivi, Osjećanke i Osjećani su osobe sa razumijevanjem. Sada su na svoje došle osobe u invalidskim kolicima, a prije njih bicikliranje je već prilagođeno slijepima i slabovidnima. Ja bih zahvalio gradu Osijeku po već ko zna koji put, zato što grad Osijek je grad biciklizma i ovo je pokazao da mi osobe s invaliditetom ne trebamo biti izuzetak. Konkretno slijepe slabovidne osobe koriste tandem bicikle, znači to je paraolimpijski sport. Evo danas s asistentom udruga gluhoslijepih Dodir i športska udruga Slijepi svjetlost bicikliraju po ovako prekrasnom vremenu dok još možemo uz obalu Drave ovom novom našom šetnicom. Lege za djecu superjunake nadaju se kako će grad ili neki poduzetnik prepoznati vrijednost ovog projekta i pokrenuti masovniju proizvodnju, čime bi Osijek dobio još jedan brend kojim bi se stvarno imao pravo ponositi. Fakultet agrobiotehničkih znanosti iz Osijeka organizirao je drugi sajam obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava na kojem su se predstavila 44 izlagača, uglavnom OPG-ovi bivših studenata i zaposlenika ovog fakulteta te učenika srednjih strukovnih škola iz cijele Slavonije. Fakultet agrobiotehničkih znanosti Osječkog sveučilišta u suradnji sa studentskim zborom FAZUS i udrugom bivših studenata i prijatelja poljoprivrednog fakulteta Alumni organizirao drugi sajam obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koji je svesredno podržao i grad Osijek. Drago mi je što na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti Osijek možemo vidjeti naših 44 izlagača, 44 obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Radi se o našim bivšim studentima, prijateljima Fakulteta agrobiotehničkih znanosti, radi se o našim sadašnjim studentima, radi se o našim nastavnicima i asistentima koji su evo svoje utkali svoje znanje, vještine i kompetencije prenijeli na same studente, tako da danas imamo priliku vidjeti i doživjeti sve ono što su oni kroz stečena znanja na svojim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima proizveli. To ćemo imati danas priliku ne samo vidjeti, nego konzumirati, kušati. OPG-ovima grad Osijek daje ozbiljnu pažnju, pa ću ja ovu priliku iskoristiti i još jednom pozvati sve OPG-ove koji su registrirani na području grada Osijeka ili imaju zemljište na području grada Osijeka, da se prijave na naš javni poziv koji je krenuo 1. listopada, traje do konca mjeseca, a usmjeren je ka dvije mjere. Jedna je ka provjeri kvalitete, odnosno kontrole plodnosti tla, a druga je za plasteničku djelatnost. U prvoj mjeri mogu dobiti do 5000 kuna, a za plasteničku djelatnost riječ je o iznosu do 50.000 kuna. U sklopu drugog sajma OPG-ova, uz brojne prezentacije i akcijske prodaje, organizirane su zanimljive kulinarske radionice. Ovdje znači imamo jednu kulinarsku radionicu, demonstrativnu radionicu kuhanja. Predstavit ćemo isključivo veganske znači obroke. Krećemo sa salatom od ječma i povrća, zatim sa crvenim namazom, odnosno humus, namaz od slanutka. Pravit ćemo i puding od bundeve, bundevasični puding, i pravit ćemo pitu od batata. Znači, želimo predstaviti prehranu koja isključuje namirnice životinjskog porijekla kao promociju zdravlja i jedan malo drugčijeg načina života zapravo. Ovom prigodom Fakultet agrobiotehničkih znanosti predstavio je djelatnosti i usluge koje nudi na tržištu. Izuzetno mi je drago također što su se u ovaj cjelokupni projekat uključile i srednje obrtnička i poljoprivredne škole s kojima evo želimo također jako dobro surađivati. Tako kroz njihove đačke zadruge i proizvode koje oni proizvode na svojim školama ili u svojim školama, na svojim pokušalištima također će biti ovdje prezentirane. A evo također treba naglasiti da mi kao fakultet također pružamo i određene i usluge, ne samo u stručnome i u znanstvenome dijelu, tako da ćemo danas imati priliku na ovome sajmu prezentirati i ono što fakultet nudi kao usluge i koje su njegove djelatnosti koje on pomaže razvoju poljoprivrede. Drugi sajam OPG-ova u potpunosti je ispunio očekivanja i ne treba sumnjati kako će prerasti u uspješnu i višestruko korisnu tradiciju.
Baranjsku papriku mnogi nazivaju crvenim zlatom, a danas su mnoga jela nezamisliva bez dobre mljevene paprike. Baranjska paprika na dobar je glas došla kao dio fiša, čobanca, no i suhomesnatih delicija po kojima je Slavonija i Baranja prepoznatljiva. Obitelj Šumiga začinsku papriku počela je uzgajati prije 10 godina, a cijelu proizvodnju prodaju na kućnome pragu. Crvena mljevena paprika ljekoviti je začin koji djeluje protuupalno i antibakterijski, a uzgojem ove povrtnice koja podiže energiju, obitelj Šumiga iz Baranje počela se baviti prije 10 godina. Baranjska paprika vam je valjda zbog tla, podneblja, ali je poznata. Evo ja recimo imam baranjku, to vam je staro sjeme koje je Osječki fakultet i Ministarstvo poljoprivrede imao probe. To vam nije hibridno sjeme, ta paprika je izvrsna i po kvaliteti, mirisu, okusu i ona vam je otpornija. Na sušu, na vlagu, izvrsna paprika. Baranjska paprika ima odličnu prođu na tržištu, pa obitelj Šumiga svake godine povećava proizvodnju. Mislimo i na godinu još proširiti, jer smo prošli na natječaju za male preko Laga Baranja, dobili smo nove mlinove na kamen i čekićar, strojeve, pa mislimo sad još malo proširiti. Ove godine vremenske prilike su išle na ruku uzgajivačima paprike. Mogu reći da je ova godina bila jedna od boljih godina, s obzirom da je i sjetva i sadnja išla kasnije i berba. Prije par godina, 38. smo već imali prvu mljevenu papriku, ove godine smo tek počeli brati. Domaća baranjska paprika pokazala se i kao ključni sastojak za jedno jelo iz prošlosti koje se i danas nađe na obiteljskim trpezama. Granadir marš. Uzmete brašno, vodu, sol, zamisite tisto, izrežete kockice, neko manje, neko veće, centimetar i po dva, kako ko. Tisto ne treba biti pretanko jer je to glavno jelo nekad bilo. Dakle, izreže se na kockice, skuha se, zatim krumpir. Malo se krumpir izgnječka, kako bi rekle naše bake, i poprži se luk crveni i doda crvene paprike u krumpir i evo ovako vam to izgleda onda. Evo mi danas ovdje imamo pravu baranjsku papriku. Je li baranjska paprika najbolja za Granadir marš? Pa uvijek je najbolja. Granadir marš, članica Šokačke grane, bio je za prste polizat, a odličnu prođu imao je i kruh s masti i crvenom paprikom. Domaću proizvodnju na ekotrgu Osječke tržnice predstavili su i članovi udruge Osvrt, korisnici urbanih osječkih vrtova. Mislili smo i smatrali za potrebno da predstavimo šta imamo u Baši i šta smo iza toga malo pripremili za zimu. Znači imamo sve što nam treba od grinca i galuka i svega, a sad imamo prerađevine, znači imamo paradajz kuhani, imamo turšije, feferonkice i salate, ko šta voli to si pripremi. Trenutno urbani vrtovi Osijek imaju oko 180 parcela, no tek 80 je u funkciji, jer ljudi još uvijek nisu prepoznali vrijednost proizvodnje vlastite hrane. Konačno je razriješena nedoumica oko trenerskog pitanja u osječkom nogometnom prvoligašu, jer nakon smjene trenera Dine Skendera 21. rujna, osječku momčad je kao privremeni vršitelj dužnosti preuzeo dotadašnji voditelj klubske škole nogometa Ivica Kulešević. Dok je klubsko vodstvo u međuvremenu pompozno najavljivalo dovođenje zvučnog inozemnog trenerskog imena, Kulešević je zaredao s 3 pobjede, startne u kupu i 2 u prvenstvu, te očito učvrstio poljuljano samopouzdanje u bijelo-plavoj slačionici, što je bilo dosta za upravu kluba da mu ukloni titulu vršitelja dužnosti. Kulešević će tako svoj pravi trenerski debi u drugom mandatu na klupi Osijeka imati u nedjelju 20. listopada na gostovanju u Zaprešiću protiv Intera u sklopu 12. kola prve HNL. U petak nas u većem dijelu zemlje očekuje pretežno sunčano i toplo vrijeme. Unutrašnjosti tijekom jutra mjestimice uz maglu, danju povremeno uz umjerenu naoblaku. Vjetar će biti većinom slab, jugozapadni. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 7 i 11, a u najtoplijem dijelu dana kopnena će Hrvatska imati od 18 do 23 Celzijeva. Bilo bi to sve u današnjem dnevniku. Do idućeg viđenja, lijepi pozdrav!